Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u Zoom Zagreb. Iako se datum 10. srpnja približava, neki kažu da izvanredni povjerenik Fabrice Peruško sve dalje od sklapanja nagodbe. Je li to baš tako? O tome ćemo razgovarati u večerašnjoj emisiji. Na samom početku predstavit ću vam svoje goste. S nama je gospođa Mihaela Grubišić-Čeba, financijska analitičarka. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Gospodin Ivo Jelušić, član predsjedništva SDP-a. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer i pozdrav gledateljima. I gospodin Damir Novotni, ekonomski analitičar. Dobro večer i vama. Dobro večer. Evo, gospođo Grubišić-Čeba, krenut ću s vama. Bilo je tih odluka sudskih u kojima se dosta raspravljalo posljednjih tjedan dana. Krenimo s ovom Visokog trgovačkog suda koji je odbio podjelu Agrokorovih vjerovnika u pet skupina koje je predložio prethodni izvanredni povjerenik. Slučaj je dakle vraćen, odnosno predmet je vraćen na trgovački sud. Možete li nam objasniti što to znači sad za slučaj Agrokor? Pa znači jednostavno da je sud potvrdio da skupine vjerovnika nisu bile imenovane onako kako su trebale biti, da vjerovnici nisu bili podijeljeni u adekvatan broj skupina. Znači isto tako da skupine reprezentativno nisu održavale iznos tražbina koje su trebale predstavljati. Znači da je favoriziranje bilo u korist financijskih institucija. Također to isto tako znači da je bila razlika predloženog stalnog vjerovničkog vijeća u odnosu na sastav privremenog vjerovničkog vijeća, gdje zapravo sukladno zakonu o Lex Agrokoru trebate 2/3 vjerovnika da bi postigli nagodbu. Ovdje je to bilo lako omogućeno sa predloženim sastavom u korist financijskih vjerovnika. Nadalje, Lex Agrokor predviđa 9 skupina vjerovnika. Ovdje je bilo predloženo samo 5 skupina. Kako da je bilo predloženo 5? Pa izvanredni povjerenik je od početka u privremenom vjerovničkom vijeću predložio samo 5 skupina, s tim da se postavlja pitanje koliki su legitimitet imali predstavnici određenih skupina, tim više ako se zna da su mali dobavljači isplaćeni u cijelosti, znači oni de facto nisu imali tražbine, imali su pravo glasa, još uvijek imaju u privremenom vjerovničkom vijeću. I jednostavno izvanredni povjerenik je tu imao diskrecijsko pravo odlučivanja izabrati svoje predstavnike, odnosno predstavnike za koje on smatrao da bi trebali predstavljati određene skupine, neovisno o iznosu tražbina koje su se krile iza njih. Tako da u odluci Visokog trgovačkog suda postoje određene skupine u kojima su bili milijuni, deseci milijuna kuna tražbina i određene skupine u kojima zapravo bilo prema žalbama daleko, daleko manji iznos tražbina. Gospodine Novotni, je li neki kažu da je tom odlukom Visokog trgovačkog suda proces vraćen na početak? Je li to baš tako? Znači se morati kreirati dakle nove skupine? Pa, mislim, nije na početak, ali sigurno da je proces usporen zbog toga što se dakle, stvaraju se nove strukture tih budućih upravljačkih odnosa i sigurno da će to biti još problema. Onda se pitanje postavlja može li se taj cijeli proces završiti do 10. srpnja, jer tu ima čitav niz pravnih, proceduralnih prepreka da se u tom roku postigne. Ako se uopće uspiju dogovoriti o sastavu stalnog vjerovničkog vijeća, pa onda nagodbe. Mislim, to je stvarno kompliciran proces. To je vjerojatno najkompleksniji proces, ne vjerojatno, nego sigurno u Europi. Parmalat nije ni približno bio tako kompleksan i vjerojatno presedan uopćenito da je država na takav način intervenirala u ekonomiji. Ja sam od početka bio zastupnik mišljenja da je to trebalo se u okviru postojećih propisa insolvencijskog prava uz neke novelacije tih propisa da je cijeli proces odvijeti. Ovako ima previše diskrecije. Previše ima diskrecijske odluka, previše ima političkog utjecaja. Tamo gdje je previše politike, tamo vam ekonomija u pravilu ima velikih problema. Tako da gotovo je sigurno da je s ove odluke, ovaj najnoviji razvoj događaja usporio proces nagodbe. Ali nekako mislim da će se ipak ta nagodba postići. Gospodine Jelušić, je li vas iznenadio potez Visokog trgovačkog suda? Neki kažu da je time sud pokazao zube zapravo i pokazao izvanrednom povjereniku da neće stvari ići kako je netko zamislio. Pa mene potez suda nije iznenadio. Ovo je već treća odgovarajuća odluka suda, što Visokog, što
osnovnog, koji su neke odluke doveli u pitanje, odnosno poništili. A zašto me nije iznenadila? Zato što, prije svega, to je pozicija suda je, jer on u konačnici donosi konačnu odluku i on treba dakle, ovoga, potvrditi. Vratite me, samo izvanredni povjerenik, vladin povjerenik daje samo prijedlog. A nije me iznenadila zbog toga što i kad je to predloženo prije par mjeseci, to je bilo još, ako se ne varam, koncem prošle godine, kada je predloženo ove skupine, vidio sam, i meni je bilo nejasno zašto su, odnosno nije mi bilo potpuno jasno zašto su na taj način formirani i zašto samo pet, kada zakon predviđa do devet. Dakle, do devet skupina, odnosno da vjerovničko vijeće može imati do devet članova. Očito da su bili nekakvi drugi ciljevi, na tragu ovoga o čemu je gospođa Grubišić govorila. Dakle, ja bih skratio priču. Dakle, Trgovački sud je ovoga presudio da to nije u redu i potvrdio u stvari da je da to pojednostavno, da kažem da je povjerenik ne prvi put i ne jedinu stvar odradio traljavo, loše i onako kako to nije trebalo. Cijeli ovaj postupak Lex Agrokora dakle, je na lošim temeljima, a usto još ako imate ljude koji to loše provode, onda jesmo tu gdje jesmo. A nažalost, jesmo evo dva mjeseca do isteka ovih produžetaka, jer Lex Agrokor je trebao vrijediti godinu dana uz mogućnost produžetka od tri mjeseca praktički. Mi smo u ovom produžecima, ono, ko utakmica kad se igra u produžecima. A danas smo tu da smo vraćeni par mjeseci unatrag, barem što se tiče ovoga skupina vjerovnika i stalnog vjerovničkog vijeća. Već kad smo kod toga stalnog vjerovničkog vijeća, ovo će biti jedinstveni, ja mislim, primjer da nešto što je stalno postane privremeno, nešto je privremeno bude stalno. Dakle, stalno vjerovničko vijeće će biti imenovano i kad se postigne nagodba, ono više nema funkciju. I ono će trajati sad, kad bi se sutra imenovalo maksimalno dva mjeseca, ako se bude došlo do 10. srpnja, a privremeno vjerovničko vijeće već funkcionira godinu i nešto dana. Dakle, sve je dakle, nakaradno okrenuto, jer privremeno vjerovničko vijeće trebalo je trajati određeno razdoblje mjesec, dva dana da se formiraju skupine, utvrde tražbine, vidi se koliko ko potražuje, prema tome se formiraju skupine i imenuje se stalno vjerovničko vijeće. Zašto to nije napravljeno, možemo nagađati, ali očito da je vladin povjerenik zajedno sa ljudima iz vlade koji su ga pokrivali i kojima je on polagao račune, očito imali nekakve druge račune koji, bojim se, mogu nam se obiti u glavu. Kada govorimo o tom vjerovničkom vijeću, možemo li, evo kaže gospodin Jelušić, samo nagađati zašto se nije već do sad formiralo stalno vjerovničko vijeće i ako se ne formira, može li to spriječiti donošenje nagodbe? Pa iskreno, ako me pitate sa stručne strane, ja smatram da složila bi se sa kolegom Novotnijem da se ovaj postupak trebao rješavati unutar postojećih insolvencijskih zakona, eventualno da se trebao dopuniti koji zakon. Ovaj zakon ovakav kakav je, vrlo mu je traljiva provedba, vrlo loša, vrlo netransparentna i samim tim nagodba koja se postigne kao rezultat takve provedbe ne može biti ni na koji način dobra. Ono što nije dobro u cijelom procesu, nije dobro da je upitno samo vrednovanje koncerna. Nitko živ danas ne zna koliki je iznos obveza, koliki je iznos imovine. Imovina je podcijenjena na razine koje su čak ispod likvidacijske vrijednosti, ogromnim otpisima, jer u 2015. godini iznos kapitala na razini koncerna Agrokora d.d. bio je pozitivan na razini nekakvih milijardu i pol kuna. Onda imamo situaciju da dolazi izvanredni povjerenik da kaže da ne vjeruje ni u jedan jedini broj, a sumnja se da je izvučena jedna milijarda kuna i sumnja se da je koncern zapao u spiralu kamata. Jedanputa imate nepotvrđeni akumulirani gubitak 18 milijardi kuna koji je još narastao sad u ovim preliminarnim izvješćima u kojima nisu sve kompanije, znači prezentacija preliminarnih izvješća, navodno 23 milijarde kuna. To je sve na temelju otpisa goodwilla, na temelju otpisa vrijednosti imovine. Tu nema realnog utemeljenja i da ste doveli vjerojatno 3, 4, 5 različitih sudskih vještaka, mogli su vam raditi procjenu takvu kakvu su radili. Ono što je također zabrinjavajuće je da je iznos obveza, rekla bih, čak precijenjen s obzirom na tablicu tražbina koja se pojavljuje na Trgovačkom sudu.
mi ovdje baratamo o nekakvih 40 milijardi prijavljenih tražbina, 10 milijardi međusobno osporenih i još dodatnih 7,5 milijardi ako dodamo Sberbank. To nipošto nije ni blizu prijavljenih 56 milijardi obveza koncerna, s tim da zaboravljamo i druge zemlje koje nisu u Hrvatskoj. Znači ovdje jesu i obveze Mercatora koje imaju dobar dio počeka na otplatu svojih obveza. Nešto od tih obveza je plaćeno, nešto od tih obveza se plaća u tekućem postupku poslovanja koncerna i njegovih sastavnih društava. Tako da procjena je prva koja ne štima. Na temelju procjene se radi nagodba. Ako je sam revizor i u 2016. izrazio sumnju u vrijednost procjene i što više revizor izražava sumnju u kontinuitet poslovanja, a sada kad imate prezentaciju godišnjih izvještaja na osnovu kojih bi se trebala temeljiti nagodba za 2017. revizor na jedan puta kaže da se to temelji na pretpostavci da nema kontinuiteta poslovanja. Pazite, znači sumnja u kontinuitet poslovanja je izražena u 10. mjesecu. To je sumnja. A pretpostavka da nema kontinuiteta poslovanja tek koji mjesec kasnije, isključivo pod ingerencijom izvanredne uprave, s tim da je ročnost obveza i imovine ostavljena takva kakva je i ona se prenosi i dalje u ovaj predloženi model entity priority model koji će sadržavati takozvana zrcalna društva. Ja zbog toga mislim, ako krenemo od pretpostavke lošega vrednovanja, da samim tim nagodba može biti jedino loša. Što vi kažete, gospodine Novotin, na to? Dakle, nagodba će biti sigurno loša. U smislu da će se teško moći uspostaviti ravnoteža odnosa na, dakle, ko su zapravo pravi vlasnici. Pa pravi vlasnici su oni koji su dali novac i koji potražuju taj novac od grupacije Agrokor. Zakon ne obuhvaća poduzeća izvan Hrvatske. Mercator je iskazao neku blagu dobit prošle godine. On čak nastavljaju sa restrukturiranjem. Nije stalo loše i rekao bih u ovom trenutku da je Mercator vrlo vjerojatno najvrijednija imovina, ako gledamo dinamički grupacije Agrokor, za koju bi se mogao naći kupac i moglo bi se monetizirati. Nagodba će biti loša zato što će u svakom slučaju borba između vjerovničkih grupa se nastaviti i nakon nagodbe, jer opet nemamo većinskog vlasnika, nego imamo grupacije koje jedna drugu moraju izbaciti, moraju stisnuti. Nagodba tog tipa ne može završiti dobro zbog toga što zapravo će poduzeće ili poduzeća grupi Agrokor neće investirati, neće biti bankabilne, ne mogu uzeti kredite ozbiljne osim ovih internih financijera koji su odlučili dalje financirati poput tih banaka iz roll-upa ili financijera iz roll-upa. Dakle, sve u svemu, veliko je pitanje hoće li se ostvariti onaj cilj koji je vlada proklamirala, to je zadržavanje poslovanja, zadržavanje radnih mjesta i osiguravanje budućnosti. Naime, i prije i sada, dakle, vratimo se godinu dana unazad, sam tvrdio i danas tvrdim da stečaj Agrokora nije najgora solucija. Upravo suprotno, mislim da je to bila najčistija, da bi to bila najčistija situacija, ne bi imala takav makroekonomski učinak kao što se govorilo, imala bi i danas ima, ali ne takav snažan. Ako radna mjesta koja trebaju nestati, koja zapravo su višak, koja ne postoje, ona će se i nakon nagodbe morati. Dakle, nakon nagodbe moraju novi vlasnici početi rješavati te dubioze, početi rješavati strukturne probleme unutar samog poduzeća ili grupe poduzeća, rješavati se neke imovine koja nije u funkciji. Jer treba vratiti, da li se radi o 50 milijardi, 55 ili 45, potpuno je relevantno, to je stvarno su ogromni novci. Kakva je vrijednost imovine? Pa danas jedna kila cigle u Zagrebu vrijedi 10 puta više od kila cigle u Virovitici. Dakle, ne možemo jednostavno po građevinskim cijenama procijeniti imovine. Možemo procijeniti jedino tu sposobnost toga poduzeća da u narednih 10 godina stvara nove vrijednosti i doprinosi povratku toga ogromnog duga.
S tim će se morati baviti i to vrlo intenzivno budući vlasni, odnosno budući... Ivo je upravo, nikako tu vjerovničko vijeće mora se stvoriti krug vlasnika koji će preuzeti kompaniju i preuzeti njegovu sudbinu te kompanije. I ono što je u Hrvatskoj, ali i ono što je izvan Hrvatske. E sad, ono što je izvan Hrvatske ima dodatnih problema kako to integrirati, kako to konsolidirati, kako upravljati time. Mi u Sloveniju, Agrokor, gospodin Peruško ne može ni otići u Sloveniju. On nikad tamo neće ni primiti. On zapravo nema nikakvog glasa u Mercatoru. Njega tamo niko ne sluša. Dakle, njegova vlast u Mercatoru, iako je Agrokor većinski vlasnik, odnosno Agrokor grupacije je 56%, on tamo zapravo nema nikakve mogućnosti upravljanja. Dakle, njegov se upravljačka snaga u tim poduzećima izvan Hrvatske izrazito niska i mi zapravo ne znamo što se tamo događa. A formalno se moraju konsolidirati i moraju se njihovi i pozitivni rezultati i negativni rezultati zbrojiti sa ovima ovo što se događa u Hrvatskoj. Tako da, kad sve pogledamo, ta će nagodba biti provizori kakav se mogao izbjeći da se išlo po zakonu stečaja. Tako i uzrokovat će ogromne otpise prvenstveno hrvatskim građanima i pravnim osobama. To je ono, meni je drago da večeras moji sugovornici kao neovisni stručnjaci potvrđuju ono što smo mi od početka govorili u SDP-u kad je krenuo se u proces donošenja Lex Agrokora, da nije trebalo ići na taj način rješavati problem Agrokora, nego dakle kroz postojeći zakon, kroz postojeći stečajni zakon ili zakon o financijskom poslovanju i predstečajnoj nagodbi, ako je potrebno nešto u njima promijeniti, pa prema njima raditi. Nažalost, odlučilo se ići na Lex Agrokor. I zato je ono, kad ja govorim da je na lošim temeljima, dakle, to je na lošim temeljima. A kad je kuća na lošim temeljima, nikad kuća ne može biti dobra koliko god. Kasnije imao dobro ovoga i molere i krovopokrivače. Prema tome, loši su temelji. Međutim, ali šta ćemo sad napraviti? Sad smo tu gdje smo. Lex Agrokor je stvarnost. Po njemu će se proces dogoditi. I ono što smo mi pokušali prije 2-3 mjeseca, kad smo vidjeli da stvari ne idu dobro, pokušali smo, ajmo barem napraviti neke promjene, poboljšanja u tom Lex Agrokoru, da one evidentne greške, one evidentne propuste koje on ima, ispravimo. Nažalost, ni tu nismo dobili razumijevanja vladajućih da se i to promijeni. Država se, dakle, upetljala, a s druge strane izbjegava da preuzme i, kako da kažem, ako je Sabor donio zakon i dao mogućnost takvu, da se tako rješava, zašto Sabor ne daje mogućnost da to i kontrolira? Pazite, pa mi imamo u ovom času apsurdnu situaciju. Dakle, da nitko, osim vladinog povjerenika, možda nekih u vladi, nekih oko njih, ne zna, dakle, u ovom času elementarne stvari. Dakle, koliko je kome plaćeno što ograničenog duga, što starih potraživanja. Naravno da to sve postoji. I drago mi je da ćemo to konačno, nadam se, Trgovački će sud to dobiti. Nadam se da ćemo da javnost imati uvide u to. Jer ovdje se dakle radilo o nečemu drugom. Dakle, da su se stvari odvijele po postojećem stečajnom zakonodavstvu, onda stečajni upravitelj nema to diskrecijsko pravo da kaže e, Damir ću platiti, a ovome neću, ovom će dati 80%, ovom 20%. A, nažalost, po Lex Agrokoru to izvanredni povjerenik, vladin povjerenik ima pravo. I kad to radi, ne radi ništa protuzakonito. Ali tu je problem, dakle, u zakonu kojima je dao takve ovlasti. Sad vidimo sukob vjerovnika. Dakle, gdje jedni i drugi optužuju da je nekome se pogodovalo. Ja zaista ne mogu reći iz ovih pozicija nemamo nikakve argumente, nemamo informacije. Ja ne znam je li nekome pogodovalo. Ali imamo... Dakle, kažete, jedan od najvećih problema je netransparentnost zapravo. Apsolutno. Ali imamo ozbiljne sumnje da je, jer je netransparentno, da je moguće bilo pogodovanje nekim vjerovnicima. Dapače, ja bih bio iznenađen da ne bude tako. Imajući u vidu ko to radi i kako radi. Dakle, ko je to do sada radio i ko to sada radi. Prema tome, to je sve napravljeno loše. I sada, pazite, treba to sve što prije, kako da kažem, završiti, jer ja ne želim biti zloguk i prorok pa reći da to neće biti gotovo do 10. srpnja. Može to biti gotovo, ali će biti zbrzano i neće biti napravljeno kvalitetno. I pri tome, kad se radi na brzinu i kad se radi u ime spašavanja nečeg veće, onda to daje daleko velike mogućnosti onima koji to rade da opet nešto naprave kako bi se nekome pogodovalo. Jer kad se radi nešto na brzinu i kada je velika mulj, onda se svašta može ismuljati. A u Agrokoru je bilo dosta muljanja i bojim se da će biti i budući. Ono što je evidentno, i s time ću u ovom dijelu završiti, ono što je evidentno do sada što je napravljeno.
Napravljeno je samo to što svi vidimo. Da su se jako dobro prošli silni savjetnici agencije koje to na tome rade. Oni će jedini profitirati. Izvući će se, dakle, ne, on će reći zaradili, negdje oko 500 milijuna kuna. To je jedino što je neosporno. A kako će proći Agrokor u tome, kako će proći zaposleni, kako će proći sve tvrtke u okviru Agrokora, to ćemo tek vidjeti. A nama je u interesu ovo drugo, da se spase dakle, sve te djelatnosti od poljoprivrednog, prehrambenog sektora i trgovine itd. da se zapase radna mjesta unutra, a bojim se ovi koji povlače konce da je sadnicu interes da oni što više izvuku svoj novaca i pritom se uopće ne žuri jer dogod rade imaju razloga izvlačiti novci, a njima se ne žuri da završe proces jer završavajući proces oni gube mogućnost da više zarađuju, da uopće budu poslovno angažirani. A s druge strane, ovi veliki vjerovnici, prije svega financijski, ko zna kakve imaju ciljeve. Nitko se od njih, ja sam u to uvjeren, ne želi baviti ni beljem ni ledom, ali žele špekulirati s tim. A mi ne želimo da se s tim špekulira, nego da ta djelatnost ostane, da hrvatski ljudi i dalje tu rade i da na koncu konca hrvatska industrija, poljoprivredni i prehrambeni sektor se razvija, a ne da propada. I tu se mi razlikujemo u generalnim ciljevima i zato različito gledamo od odnosu, kako mi to gledamo i ovi koji su vladajući trenutno. Gospodin Jelišić, pardon, je upravo rekao zašto predloženi model nije adekvatan. Zato što stvara zrcalna društva na temelju pretpostavke da je sada zacementirano sve i da sada dospijeva sve. I na temelju pretpostavke da se zdrava društva uvlače u insolvencijski postupak na temelju jamstava, na temelju toga da imamo 4 matice, jednu u Hrvatskoj, 3 matice u Nizozemskoj, na temelju toga da imamo predloženi model porezne evazije, jer više od 50% članova upravljačkih tijela moraju biti državljani Nizozemske, na temelju toga da nije ispunjen temeljni cilj Lex Agrokora, to je zadržavanje radnih mjesta, jer vidimo da je smanjenje zaposlenosti 3300 radnika, što su priznali na nekoj od sjednica saborskog odbora za gospodarstvo. 3300, tako je. Industrijska proizvodnja je već sada u padu. Imamo ogromne otpise potraživanja, samim tim smanjenje po priljevima poreza na dobit u ovoj godini u državni proračun. Smanjeno je drastično povjerenje investitora, pravna nesigurnost se povećala. Efekti na tržištu kapitala su drastični jer su ove dionice čim je u operativnih kompanija sastavnica koncerna Agrokor, zapravo s njima je zaustavljeno trgovanje, a one su prije ove krize činile oko 10% tržišne kapitalizacije. I one su transparentno poslovale, bile su objavljene na burzi, investitori su ulagali u njihove poslovne planove. Evo, to su sve razlozi zašto bi kratkoročno ovaj postupak trebalo obustaviti i skrenuti što prije na postojeće insolvencijsko pravo. S tim da ne treba zaboraviti kad se govori da bi se trebalo skrenuti na insolvencijski postupak, onda to ne znači da financijski vjerovnici ne bi bili plaćeni. Međutim, ako gledamo da financijski vjerovnici doista nisu vrsta investitora koja je upisala konvertibilne vrijednosne papire, dakle, nema pravo dobiti udjel u vlasništvu, onda ih jednostavno treba tretirati kao financijske vjerovnike na način da njima date vječnu kamatu ako treba. I još nešto samo vezano uz kamate, odnosno uz naknade ovim savjetnicima, one su dosegle 500 milijuna kuna u zadnjih godinu dana, a 3,5 milijarde kuna su bili kamatni rashodi koncerna Agrokor. Znači, sedmina kamatnih rashoda koncerna Agrokor prije refinanciranja financijskog restrukturiranja je otišla savjetnicima. Što kažete na ovo što je rekao gospodin Novotni da stečaj nije najgore rješenje? Apsolutno nije. U stečajnom postupku najprije bi se osporila jamstva i u stečajnom postupku uz malu dopunu zakona mogao se napraviti stečaj s preustrojem. Ovo upravo što velim, zapravo bi se trebalo utvrditi kolika je vrijednost novčanog toka, što vi možete podmirivati s tim novčanim tokom, što ne možete, kakve su buduće šanse poslovanja operativnih kompanija u sastavu koncerna koju ćete, da tako kažem, ne ključiti
ključnu imovinu koncerna prodati, što ćete ostaviti i što je najvažnije, zadržao bi se ovaj vertikalno integriran lanac dodane vrijednosti u Hrvatskoj i rasporedila bi se malo ročnost prihoda i rashoda, jer zapravo svi zaboravljamo da to jesu ogromni iznosi i imovine i duga, međutim, nakon 2021. Agrokor d.d. nije zadužen. Ako mogu samo reći jednu rečenicu na nastavak na ovo. Dakle, ono što je sigurno sada u ovom času, dakle godinu i nešto dana nakon što je izvanredna uprava tamo, da je Agrokor u ovom času više dužan nego što je bio prije godinu dana kada je došao ovaj vladin povjerenik. Dakle, danas je on više dužan prema mojim ocjenama, barem za 500 milijuna iz rolapa, 500 milijuna eura. Da. Zatim, da je dakle, više dužan, da je njegova bilanca puno lošija nego što je bila. Agrokor je u ovom danas veći gubitaš nego što je bio prije godinu dana, jer ima daleko veće ovoga troška. Dakle, i treća stvar, da Agrokor ima danas, evo, čuli smo sada 3300, ja sam imao drugi podatak, nešto malo manje, ali evo, 3300 zaposlenih manje. Dakle, to je sad negdje oko već 12-13, možda 14% da ne zbrajam. Dakle, manje zaposlenik, više dužan i lošija mu bilanca, lošija mu krvna slika. To je rezultat u ovih godinu dana. Pri tome, dobro naplaćene savjetnike. I sada bilo koje rješenje da se dogodi. Znate, oni koji su u to involvirani, oni su svoj posao već dobrim dijelom odradili. Oni su se naplatili. Ja od početka govorim, imam osjećaj da je u ovom zakonu ugrađen istočni grijeh. Jel, odmah u startu, a to je da je cilj bio ne samo da se spasi Agrokor, odnosno se spase sva ta radna mjesta, sva ta poduzeća, nego da se pri tome i dobra i neko dobro opernati, da neko dobro novce izvuče, i to se dogodilo. Dakle, na taj Agrokor kojeg je Todorić dobrano očerupao, dakle, ostavio kao tvrtku koja je prezadužena, koja je jedva stajala i tako dalje, došli su novi koji su još više isisali i sada treba to podijeliti onima koji će preuzeti većinsko vlasništvo, koji nisu zainteresirani da se u Agrokoru razvija poljoprivreda, prehrana i tako dalje, se oni tim ne žele baviti. Oni žele ponovno tim spekulirati. I to je ono sve što ide u pogrešnom smjeru. I ono, jer ono što je se dogodilo prije mjesec dana, nažalost, i mnogi u javnosti, mnogi mediji su potpali pod taj pritisak. Dakle, nagodba je pripremljena, to je gotova, stvari u Agrokoru riješena. Ja sam tada rekao i održao sam presicu tada u stranci gdje sam rekao da sve to što je tada što je rađeno, taj dokument koji je neki potpisan, koji još uvijek ne znam kako se zove, to je nekakav nacrt elemenata za nagodbu, nekako tako se zove, nije bitno. Dakle, da to nije nagodba i da je to sve napravljeno samo zbog jedne stvari. Da bi se spasla tada potpredsjednica Vlade Martina Dalić. Da bi se moglo u javnosti znači, evo vidite, sve što ima u Agrokoru, dajte vi većina u Saboru nju podržite da on ostane. To je napravljeno dva dana prije izglasanja njenog nepovjerenja. Dakle, sve je bilo u toj funkciji, ne u funkciji da se zaista i nešto kvalitetno napravi. Evo, mjesec dana od toga je prošlo, mi nemamo nijedno rješenje pozitivno bolje od prije mjesec dana nego sve samo gore. Ako ja samo mogu dodati, mene više ovdje brine od svih savjetničkih naknada koje su nekakav tekući trošak. Mene brine dugoročni trošak za hrvatsko gospodarstvo. Brine me što mi gubimo vertikalno integriran lanac dodane vrijednosti od polja do stola, što ga šaljemo praktički, izručujemo ga u nepoznate ruke po vrlo podcijenjenoj vrijednosti imovine uz precijenjene obveze. I brine me to što zapravo nitko nema vremenski horizont iznad 2021. godine ili malo duže ako se uzme u obzir onih 5, 10, 15 metara polica koje će dobiti dobavljači, pa onda s tim u vezi i između dobavljača očekujem prijepore koje je dobio koliko metara polica, koliko je kome plaćeno i tako dalje. Evo, a savjetničke naknade imaju svoj rok trajanja, njima je uspješnost transakcije i zapravo im je sve jedno. Sutra, preko sutra će raditi neku drugu transakciju, a problemi ostaju u Hrvatskoj državi. Gospodine Novotni, spomenuli smo savjetnike. Između ostalog, dakle, jedna odluka Trgovačkog suda zabranila zapravo angažiranje novih savjetnika. Između ostalog, to je trebao biti McKinsey, ali i neke domaće tvrtke, ali tako? Pa, mislim, ako ih naručuju vjerovnici, oni ih trebaju platiti, iskreno. Tu sam ja uz odluku Trgovačkog suda. Mislim da je ona ispravna. Iako nije dobro komentirati sudske odluke, ali ova odluka je dobar pravorik. Ja bih rekao da nije fokus na tome je li tih
potrebna je pomoći upravi, to sigurno. To jednostavno u ovom trenutku kapaciteta internih je za tako složena pitanja, niti u pravom smislu, niti u ovom mikroekonomskom smislu, oni nemaju, znači netko mora izvana to pomoći. Međutim, bojim se da nisu pronađena prava rješenja. Dakle, prava rješenja su se trebala tražiti na drugi način. Ovako smo izgubili godinu dana, zapravo smo se vratili, ja bih rekao, na sam početak. Kad je vladao nekakav strah od stečaja. Da, ja bih rekao da je više od toga. Da je plašeno stečaja. Postojala je nekakav, ja bih rekao, geopolitička konotacija oko Agrokora. Pa je onda, s druge strane, neki političari poput tadašnjeg predsjednika Sabora, što je potpuno neobično i nisam to nikad nigdje vidio u Europi, da bi predsjednik Sabora podnio kaznenu prijavu protiv nekog poduzeća. Dakle, to je jedan nonsens kakav se u političkoj praksi ne može vidjeti. Dakle, to je stvorena jedna politekonomska situacija i geopolitička euforija koja na kraju je bila... ispuhala se, jer sad više niko se ni ne sjeća koji su bili glavni motivi na početku tamo prije 10. travnja. Ovo sve da će se sačuvati radna mjesta koja se ne mogu sačuvati, neće se sačuvati. Dakle, radna mjesta koja su... Agrokor ima jedan temeljni problem, to je Konzum. Konzum je neefikasno poduzeće. Ako ga usporedimo sa njegovim konkurentima na hrvatskom i na, naravno, međunarodnom tržištu, onda vidimo da on ima nisku razinu produktivnosti i da se mora restrukturirati. Konzum se svakako, on je generator gubitaka. Druga poduzeća ova koja su u tom lancu vertikalnome uzvodno, kako se to kaže, bi mogla živjeti bez Konzuma vrlo dobro, jer bi naravno mogla koristiti neke druge distributivne kanale, trebala bi se okrenuti međunarodnom tržištu, dakle stvoriti nekakve perspektive na evropskom tržištu kakve u ovom trenutku nemaju. Ali Konzum je bio preinvestirao se. Ako gledamo koliko je otvoreno tih maloprodajnih mjesta u situaciji kada evropskim tržištem nevjerojatno brzo raste digitalna prodaja. Kada digitalni kanali svake godine po 10% narastu, kada u Evropskoj uniji danas se kupuje putem interneta, mi smo otvarali dućane u svakom najmanje mogućem mjestu i to velike. Dakle, to je Konzum radio. To je bilo neracionalna odluka, jednostavna odluka koja nije imala nikakvog ekonomskog smisla i zato se ta kompanija morala restrukturirati. E sad, dakle, ta boja da bi ruske banke, kojima se neke sviđaju, nekome se sviđaju, nekome se ne sviđa, a oni su bile vjerovnici, jer tada su one imale negdje oko 30% zapravo u ukupnoj strukturi pasive. Oni su predstavljali negdje oko 30%. Danas će dobiti 40%. Da, dakle, opet se postavlja pitanje zašto. Ako je bio motiv taj geopolitički, ja sad ne želim reći ni da ili ne, ali ako je bio geopolitički, da zaustavimo veću ulogu ruskih državnih banaka, što se opet meni ne sviđa, jer državne banke uvijek imaju neki politički motiv. Dakle, one nemaju kristalno jasnu logiku i zbog toga mi zapravo ne znamo što je njihova bila, kakva je bila motivacija da pred sam stečaj daje još tolike novce Agrokoru. Dakle, ako su te banke tada predstavljale 20% ukupnih obaveza, sad predstavljaju 40 ili 25, ali sad 40, onda taj cilj izbjegavanja geopolitičkog preuzimanja Agrokora nismo ispunili, nećemo. Ali se dogodilo nešto drugo. Dakle, u ovom času, barem prema nama dostupnoj informaciji, kada bi se postigla, dakle, nagodba danas prema postojećem potraživanju, definitivno bi ruske banke i United Fund imali većinski udio u Agrokoru. Oni će imati, jer su oni... Ali prije godinu dana ne bi imali. Nisu, ne bi imali, da. Jer fondova uopće nije bilo, odnosno United Fonda uopće nije bilo, a ruske banke su bile na 20-ak u nevjeru. Da, 25%. One da političke volje ne bi trebali ni danas. I to je uz one, dakle, i to je još jedan od elemenata, posljedica, loših posljedica ovoga što se radilo. Ali još jednu sam stvar htio reći, gospodin Novotni govorio da je Mercator zdrava firma. Da, ali ne samo Mercator. Pa većina firmi u sustavu Agrokora i u poljoprivrednom prehrambenom sektoru, osim Konzuma koji se jedine Konzume velike, su zdrave firme. Firme koje imaju svoje položaje na tržištu, u kojima ima prostora, dakle, imaju mogućnost za razvoj, mogli bi normalno raditi, mogli bi ljudi ostvarivati svoj svakodnevni kruh, zarađivati i tako dalje.
Ali je, dakle, Agrokor kao krovna organizacija kao ga bilo problem. I ono sada što se, dakle, pokušava, dakle, i ja se nadam, ne znam šta će od toga biti, dakle, da se te zdrave firme koje su same po sebi, dakle, ovoga, nisu ni na koji način ovoga, dakle, insolventne, žele se dovesti u poziciju da budu insolventne, da ne vrijede ništa, kako bi ušlo u zajednički bubanj, kako bi ovi novi vlasnici, dakle, imali i 100% utjecaja u njima, a inače ne bi imali 100% kada bi one opstale ovakve kakve je. Dakle, sve se radi ovoga, da se da Agrokor nakon ove nagodbe bude po nizu elemenata puno gori nego što je bio, a nije se trebalo to dogoditi. A nama se i cijeloj hrvatskoj javnosti pokušava prodavati priča. Kako sve ovo što se radi u zadnjih godinu dana, da vlada što je činila da radi, da spasi Agrokor, ovoga, ali vidimo da to spašavanje ide u krivom smjeru. Otprilike to ko ono vicu, ono kad je rekao mu Johas, mu nemoj me više braniti. Ovoga, ne mogu više za to što me braniš. Ovoga. Prema tome, bojim se da Agrokor brani tako da će od silnog zagrljaja ovoga, ga ugušiti. Da. Tu se donio Lex Agrokor pod izlikom toga da se spriječi stečaj. Ovdje moram dodati da se radilo o klasičnom problemu nelikvidnosti koji je bio nekakvi 300-tinjak milijuna eura, a roll-up je podignut na 1,60 milijuna eura. Znači, to je bio problem. Njemu je trebala samo injekcija likvidnosti. Trebalo ga je pustiti najprije da se refinancira, s tim da se trebalo iscrpiti prethodno mogućnost domaćeg tržišta prije traženja ovih inozemnih izvora sredstava. Trebali su se, dakle, refinancirati dugovi i trebalo se onda pristupiti restrukturiranju na način da je postojeća uprava trebala otići i da su je trebali zamijeniti profesionalci koji će provesti konsolidaciju poslovanja. Ovako, što se dogodilo je samo gore i gore, a kada je riječ o Konzumu, Konzum je, koliko je meni poznato, jedina kompanija o maloprodaji koja je zapravo krenula investirati čak i u digitalnu prodaju. Međutim, ono što je problem Konzuma, to su bili skupi ugovori o operativnim najmovima, što se isto tako operativnim restrukturiranjem moglo riješiti. Evo, to je to. Prodržimo dva telefonska poziva pa nastavljamo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Evo trenutak vas molim, samo ću našu režiju zamoliti da nam malo pojača ton. Slabo vas čujemo, evo samo sekundu. Alo, čujete me? Izvolite. Pitao bi ja kolegicu da li je ona za tržišnu ekonomiju ili za dogovornu ekonomiju. Naime, da li bi to trebala Narodna banka Hrvatske pružiti kamate Todoriću sa 0%, pa da on vraća 10 godina te kamate i automatski će biti likvidan i Agrokor i Konzum. Bez problema. Jer Ruska banka kad je davala sredstva, davala je vjerojatno sa kamatom od 8-9%. I on je dospio, tudi je dospio. Dajte da se stavimo u okvire tržišne ekonomije onako kako se zapovijeda po tržišnoj ekonomiji. Tako je. Ako se ne može poslovat, onda vjerojatno se proglasuje stečaj i tu se rješava slučaj. Samo što kod nas svaki stečaj se rješava 22 godine. Eto, to je osnovni problem jer pravna država ne funkcionira. Zahvaljujem lijepo. Hvala vam lijepo. Imamo još jedan poziv pa ćemo preuzeti njega, onda ćemo odgovoriti. Dobro večer, izvolite. Dobar večer. Izvolite. Moje pitanje za goste. Što je interes hrvatskih građana? Da li da ima više kompanija u konkurenciji među kojima će sami građani birati najbolji proizvod za sebe ili da imamo jednu kompaniju određenu od politike za koju će još hrvatski građani iz poreza morati pokrivati njezine deficite. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa. Evo, gospođo Grubišić Šeba, ovo prvo pitanje je bilo upućeno. Prvo pitanje, dakle, da li sam za tržišnu ili za dogovornu ekonomiju? Uvijek sam za tržišnu ekonomiju. Međutim, za tržišnu ekonomiju, ovo gdje su se uzimali krediti po 9 ili 10% kamate, to bih rekla da je više bilo nalik dogovornoj ekonomiji. Svakako nisam za to da intervenira Hrvatska narodna banka. Međutim, isto tako smatram da može intervenirati domaća
domaći bankovni sustav. Dapače, da je, kada o likvidnosti riječ, mogla intervenirati Hrvatska banka za obnovu i razvitak. I to zato što je u interesu bilo očuvati vertikalno integrirani lanac od polja do stola zbog njegovog strateškog i sistemskog značaja. Znači, zbog zaposlenosti, zbog njegove veze poljoprivrede sa turizmom i sa maloprodajom. Da, smatram isto tako da se to moglo izvući. Još uvijek smatram da se može izvući refinanciranjem i operativnim restrukturiranjem. A onda, nakon što se digne vrijednost firmi, onda idemo u prodaju, a ne izručivati firme po podcijenjenoj vrijednosti, po upitnim vrijednostima, precijenjenim obvezama, a podcijenjenoj imovini samo ovako zato što je netko uložio novac. Jer uložili su novac isto tako i hrvatske tvrtke i hrvatski građani i manjinski dioničari su uložili novac, pa sad na kraju ispada da su oni penalizirani i nemaju ništa, a ovi što su špekulirali sa 9 ili 10% kamate će na kraju dobiti većinski vlasnički udjel. Još nešto gospodinu koji je pitao da li jedna kompanija tržišno konkurentna ili više kompanija. Svakako da sam za konkurentnost. Međutim, to što je nešto organizirano kao koncern ne znači da nema unutar sebe konkurentne kompanije. Jamnica je potpuno konkurentna kompanija, Ledo je potpuno konkurentna kompanija, Belje je konkurentna kompanija. Ono što se može postići unutar koncerna i što se činilo zapravo i preuzimanjem Mercatora su sinergije. I ono što treba gledati dugoročni interes hrvatskog gospodarstva, to je kontrola nad prehrambenom prerađivačkom industrijom. To je hrvatsko tržište kapitala gdje su te dionice bile listane i gdje su mogle prikupljati dodatni kapital emisijama vrijednosnih papira, isto tako povlačiti i druge investitore. I što je interes hrvatskih građana? Interes je da mali dobavljači imaju maloprodajni lanac i više maloprodajnih lanaca gdje će moći plasirati svoje proizvode i zapravo da se njima omogući izbor, a onda kupci, izvolite, birajte hoćete li Konzum, Bilu, odnosno Spar ili neki drugi lanac. Gospodine Jelušić, naš drugi pozivatelj je govorio o toj konkurentnosti, odnosno spomenuo i činjenicu da će hrvatski građani na kraju platiti. O tome se danas govorilo i o Saboru, dakle oporba je rekla kako će upravo hrvatski građani platiti taj netransparentan rad koji ste vi zapravo spominjali malo prije. Da, a iz vlade nam stalno govori kako cijeli ovaj proces oko Agrokora neće hrvatsku državu koštati ni lipe. I naravno da pri tome ne govore istinu, jer navešću niz primjera iz koje se vidi da će Agrokor itekako negativno utjecati na javni novac, ako mogu tako reći. Dakle, javni sektor na ovaj ili onaj način potražuje od Agrokora 1.200.000.000 tu negdje. I to ne znamo još uvijek, ali ništa još uvijek ne. Ali dio toga će se naplatiti, dio sigurno neće. Pa neka se ne naplati 400.000.000. A to je 400.000.000 javnog novca koji će nedostati u proračunu grada Zagreba ili nekog države, gradova i općina ili nekog javnog ili poduzeća državnog ili nekog drugog grada. Ako ti novci nedostaju tu, morat će se odakle namiriti? Pa iz budžeta ili iz džepova građana. Tome nema tu, ne postoji perpetuum mobile, ne može se stvoriti ni čega nešto. Prema tome, ako usvali ovdje, to je direktno udar na hrvatski javni novac, na proračune ili proračun opće države, ako mogu tako reći. S druge strane, ako činjenica je da će domaće tvrtke sigurno ići u otpisivanje dijela ovog potraživanja, te sve tvrtke su uglavnom bile tvrtke koje su imale pozitivne bilance, koje su pozitivno poslovale i plaćala na tu svoju dobit ostvarenu porez državi. Sada, kad prokriže ta otpise, a prokriže će i ako ne sada u sljedećoj kalendarskoj godini, će umanjiti odmah svoje prihode i neće više raditi s dobitom nego sa gubitkom ili sa smanjenom dobit i manji će porez 20% manje u državni proračun. Prema tome, to je drugi način, mislim. Da ne govorim da ovih 3000 i nešto zaposlenih koje je već manje, pa to je 3000 doprinosa i poreza za njihove plaće manje u proračunu. Prema tome, milijon je razlog koji je sad evidentni gdje javni sektor gubi novac, ako mogu tako reći. A ne smiju ni pomisliti šta će se dogoditi. Za godinu, dvije ili tri, ako dođe do tužbi i te tužbe budu
presuđene u korist tužitelja, a na štetu države Hrvatske. E toga, to se bojim spomenuti. Hoće, jer vrednovanje nije napravljeno kako je trebalo biti napravljeno i zato što doista iznos dugova i nije toliki kakav se prezentira. Prije nego što nastavimo, imamo još jedan telefonski poziv. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Evo pitanje za gospodina Ilušića. Reste, evidentno je da se radi o organiziranom kriminalu. Ne? O tom me zanima tko će odgovarati za ove sve štete koje će Hrvatska država pretrpiti. Hvala vam lijepo. Ja ne bi bio tako decidiran kao gledatelj reći da se radi o organiziranom kriminalu, jer kad bi to rekao moramo dokaze za to. Ali da određenih sumnji da u to da se tamo rade, ja sam to sad nekoliko puta da se tamo rade određene nečasne radnje, da se tamo ima pogodovanje i tako dalje, definitivno. Nije na nama, ja iz ove pozicije niti itko za stolom, on ne može reći da je nešto kriminal jer zato nema onoga dokaza, ali ima oni koji mogu. Nažalost, DORH u svom propitivanju zakonitosti poslovanja u Agrokoru će se ograničiti ili ograničio se do 10. travnja prošle godine. Dakle, DORH će se baviti, da kažem koliko, Ivicom Todorićem. I sjećamo se one presice u vladi famozne kada je premijer sa državnim odvjetnikom, sad već bivšim, održao presicu kada je rečeno da dobija 5 milijuna kuna dodatno DORH da to radi itd. Što je bilo jako suspektno i pitanje da li se na taj način treba zloupotrebljavati državno odvjetništvo, ali ono što ja mislim da bi se državno odvjetništvo trebalo, a nema nikakvog razloga da to ne krene, a ako ne krene mi ćemo ih propitati što to rade, da se počne baviti Agrokorom i nakon 10. travnja, nakon dolaska vladinog povjerenika. E ako to mora DORH početi to propitivati, ako je neovisna institucija. Prema tome, ako jedino ne misli zato što ga država, vlada platila da ne smije ga propitivati njenog povjerenika i sve one koji su vezani na njega, ispod njega, oko njega ili one iznad njega. Ja mislim da treba. Gospodine Novotni, rekli smo već nezadovoljnih će sigurno u ovoj cijelom procesu biti. Među njima su čini se već Frank i Adris grupa koji su se obraćali javnosti. Frank čak spori ustavnost i zakonitost nagodbe ako će u njoj sudjelovati privremeno vjerovničko vijeće, a ne vjerovničko vijeće koje su izabrali vjerovnici. Što kažete na sve to? Zašto su oni zapravo nezadovoljni? Ali ja bih se prije svega vratio možda na početak na jednu tezu da je Agrokor bio nelikvidna firma. Agrokor je duboko insolventna firma bila, to je nedostajalo kapitala. Preinvestirana firma koja ukupno gledajući konsolidirano Agrokor je imao otprilike 15% kapitala u odnosu na ukupne obaveze. Kada bismo napravili potrebno čišćenje bilance, vjerojatno bi taj kapital bio negativan, kao što imamo danas kod Uljanika, kod Petrokemije. To su tvrtke koje nemaju kapitala. Ali ne bi bio ovoliko negativan. Negativan bi bio sigurno. Ali pitanje je da li može poduzeće bez kapitala. Ne može. Dakle, rješenje se mora tražiti u dokapitalizacijama kompanije. Kompanija unutar grupe i jakom strateškom restrukturiranju. Ova teza interne vertikalne integracije je u globaliziranom svijetu nemoguća. Danas je na hrvatskom tržištu su u dnevnoj potrošnji robe iz cijeloga svijeta, možemo tako reći. I potrošač, dakle ja kad sam, kako bih rekao, sam sa sobom u dućanu, ja biram onaj proizvod koji po cijeni kvaliteti meni odgovara, bio on od Agrokora ili ne bio od Agrokora. Dakle, iluzorno je očekivati da mi i gledatelji u pravu u konačnici potrošač i tržište. Gledajte, tržište nikad nitko ne može zaustaviti. To su pokušali mnogi, pa nisu uspjeli. Tržište je kao voda, ona nađe svoj put. Ako ne legalno, to će biti ilegalno. Ja se sjećam, imamo Ivo i ja dovoljno godina, pa se sjećamo kad je država određivala tečaj valuta. Pa je crno tržište radilo svoje, šticali su se tečajevi, tako da ne možete dakle prevariti tržište. Pa tako ni u slučaju Agrokora. Drugo pitanje koje je isto jako relevantno bilo, je li se smjelo dozvoliti Agrokoru da postane monopol ili da skoro teži prema monopolu. Ja svojim studentima tumačim te u prvoj godini ekonomskih studija. Mi govorimo o ekonomskim strukturama. Za svaku ekonomiju je vrlo opasno imati monopolističke strukture. Jer one teže monopolističkom profitu, kojeg u ovom slučaju nije baš niti bilo, i gdje imamo zapravo, to je šteta, potrošači od toga imaju štete.
Znamo kako je to bilo sa Telekomom. Danas, kad je liberalizirano tržište, naši potrošači, naši građani zapravo uživaju relativno niske cijene. E sad, i dolazimo do pitanja financijskih vjerovnika, Adrese i Franka. Oni su nezadovoljni jer su tretirani na način kako nisu smjeli biti tretirani. Da su bili u insolvencijskom procesu, oni bi bili tretirani jednako kao i svi drugi vjerovnici. Ovdje smo mi imali neke preferirane vjerovnike, prije svega dobavljače, jer se vjerovalo da će ti dobavljači dalje dobavljati robu, pa će se stvoriti nova vrijednost, pa turistička sezona, pa će se sad tu nekako dugo vrećiti. Neće. Vi napunite sa robama te dućane, ali ta roba iz dućana ne ide. Jednostavno, ja sam nedavno bio na Lošinju, tamo nekakav veliki trgovački centar od Konzuma. Pa tamo pola godine nitko ne uđe unutra, a troškove, ti ljudi ne mogu zaraditi za električnu energiju koju potroše tamo. Dakle, ne stvara se nova vrijednost. U slučaju Franka i Adrisa, koji su veliki financijski vjerovnici, oni su morali i trebali biti tretirani jednako kao i drugi, jer su jednostavno delali. Teza nekih iz privremenog vjerovničkog vijeća da oni su moraju biti različito tretirani jer su oni dali novac, a ne robu, je potpuno besmislena teza. Zašto je potpuno jednako da li ja dao robu ili novac, vjerovnik je vjerovnik, on ima svoje podraživanje, ima pravo sudjelovati u tome procesu. I nezadovoljstvo tako dva velika vjerovnika, potraživanje ta dva velika vjerovnika je ogromno, preko milijarde kuna, a može biti prepreka u postizanju nagodbe. Mislim, sam jedna rečava se. Slažem se ovdje da dao novac ili robu ista je stvar, jer na koncu ekvivalent je uvijek novac. I onaj ko da robu ne potražuje robu, ne potražuje ekvivalent novca za to. Kao što je potražuje novac. Prvo tome, to je samo borba među vjerovnicima zbog zauzimanja jačih busija, boljih pozicija. Ali ja nisam ničiji odvjetnik, niti mislim biti odvjetnik ni jednog poduzeća, ni našeg, ni bilo kojeg drugog. Mene interesira ono što je pošteno i pravedno prema tome, a ne ono što paše ome i lome. Nažalost, ovako strukturirano i privremeno vjerovničko vijeće, tako da omogućio je nekima da budu privilegiraniji, prije svega ko je bliže vatri bolje se ogrije, a ako nisu se okoristili materijalno i financijski u tom procesu, okoristili se povlaštenim informacijama i mogućnost utjecaja na javnost. Dakle, ako se nešto treba preuzeti na tržišnim osnovama, onda sam ja prva za to da se preuzme, ali po realnoj cijeni, a ne po podcijenjenoj vrijednosti. Što se vertikalnih integracija tiče, sve razvijene zemlje koje su za globalizaciju i liberalizaciju itekako čuvaju svoje vertikalno integrirane holdinge, primjerice Nestle. Agrokor je 22. bio 2015. godine na rang listi evropskih prehrambenih najvećih holdinga i kao takav jedini sa HR oznakom. Prema tome bio je određeni brend. Što se tiče monopola, ja osobno smatram da ih regulacija treba ograničiti i da ih primjena regulacije treba ograničiti, a ovdje u slučaju Agrokora su godinama zakazivale sve državne institucije od porezne uprave do Agencije za nadzor financijskih usluga. I Agencija za tržno nadzicanje prije svega koja je nadležna za... Tako je, da. Takvog razvoja Agrokora ne bi bilo bez sinergije sa državnim institucijama. Njemu je to omogućeno. I sada opet taj trošak snose hrvatski građani, što nije pošteno i nije pravno. Hrvatski građani već 15 godina nose taj trošak jer su plaćali neke proizvode skuplje nego što su ih trebali plaćati da je tržište bilo oslobođeno. To je činjenica. Gledajte, ali su imali izbor kupovati u Konzumu ili negdje drugdje. Pa ja govorim o monopolu, jer taj se monopol trebao dekomponirati. Mi danas vidimo što znači liberalizacija bankarskog tržišta. Ja imam dugo pamćenje, počeo sam sa 10. godinu u banci. Dakle, nikada do sada u Hrvatskoj nisu bile tako niske kamatne stope kao što su danas. Dakle, nikada. Točno, ali ne zbog toga što imamo... Banke smo imali prije 4 godine, pa nisu bile niske kamate. Zbog toga što je otvoreno tržište, zbog toga što smo članice Europske unije, zbog toga što je veliki dotok kapitala iz eurozone. Dakle, imamo vrlo razvijeno bankarsko tržište koje je omogućilo sada građanima da se mogu i jeftinije zaduživati. Nikad ranije mi tako niske kamatne stope na stambene kredite nismo imali, ali to je recimo jedna posebna
priča o kojoj se može razgovarati. Ovdje se ne bi složio, ali dobro. To je posebna priča o kojoj ćemo razgovarati. Dakle, o novčanim politikama oprezno. Ne volim vidjeti političare kod novčanih politika. Jer znamo, sjećamo se kako je početkom 90. godina Slobodan Milošević u Republici Srbiji svojoj Narodnoj banci dao direktive kako treba emitirati novce, pa završilo sa hiperinflacijom, drugom po veličini u povijesti monetarizma, globalnog monetarizma. Dakle, to su bili ogromni, nekoliko godina ogromna hiperinflacija kakva se nije zabilježila od vremena Vajmarske republike. Dakle, u ovom konkretnom slučaju, znači što se tiče monopola, monopol mora monopolističke tendencije, kada je Kolumbić bio negdje oko 35% tržišta maloprodajnoga, tada je morala i trebala Agencija za tržišno natjecanje djelovati u smislu dekompozicije te kompanije. Primjera je mnogo. Nestlé nije najbolji primjer, zato što Nestlé nije švicarska kompanija, nego je multinacionalna. Ona danas, recimo, najviše mlijeka kupuje u Novom Zelandu i Australiji, zato što se nije uspjela dogovoriti sa Europskom unijom o načinu kako će otkupljivati, kako će biti subvencionirano mlijeko itd. Hrvatska je, Agrokor je bio peta po veličini kompanija u Istočnoj Europi. Nadrastao je Hrvatske. Hrvatska je mala zemlja. Mi se možemo, što god hoćemo, misliti o sebi, ali moramo se staviti u kontekst šireg tržišta. Hrvatska sa 4 milijuna stanovnika jednostavno takvu kompaniju više ne mogla izdržati. Ona je pucala. Da je Agrokor se na vrijeme internacionalizirao svoje poslovanje, da je izašao na tržišta kapitala kada je to trebalo napraviti, a primjera u hrvatskoj praksi ima nekoliko koji su to učinili, tada mi vjerojatno danas ne bismo ovdje sjedili na ovu temu. Možda bismo nešto drugo razgovarali. Možda bismo razgovarali o nekim drugim perspektivama. Da je tada, prije 10 godina, se iz ove paradržavne pozicije, gdje je doista, vi ste tu potpuno u pravu, Agrokor izrastao kroz odgovarajuću simbiozu ili suradnju, da tako kažemo, sa političkim elitama, danas ovaj problem ne bi postojao. Jer se u Agrokoru nije odlučivalo ekonomski, nego se odlučivalo paradržavno. Jel? I to je nešto što nema nikakvog smisla i to treba prestati. Mi imamo brojne primjere u hrvatskoj ekonomskoj praksi, novije ekonomske povijesti, gdje su kompanije, zato što su bile prebliske takvim nekakvim megalomanskim ili čak ekonomsko-nacionalističkim idejama, zapravo propale. Nama treba umjetno gnojivo iz Kutine, koliko god ono bilo tu blizu, ono je najskuplje u Europi. Dakle, nema nikakvog smisla održavati kompaniju ako ona ne može efikasno poslovati. I zbog toga se ovo moralo riješiti kroz stečaj. Stečaj bi raščistio te sve odnose i ono što treba ostati zdravo, a ima toga mnogo Agrokoru, će ostati i ostaće zdravo. Ostaće na tržištu. Samo je ovo nasilno postizanje na troškove hrvatskih kompanija i građana. Tu ćemo morati završiti, vrijeme nam je isteklo. Hvala vam lijepo što ste bili naši večerašnji gosti. Poštovane gledateljice i gledatelji, hvala i vama. Ovo je bio posljednji Zoom Zagreb za ovaj tjedan. Mi se ponovno vidimo u ponedjeljak u isto vrijeme. Doviđenja.